U studiju mi se pridružio povjesničar i profesor Tvrtko Jakovina. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepo. Spominju se stalno povijesne istine, pa evo idemo redom s pitanjima. Naime, tamo iza Elvira stoji taj spomenik, svi ga jako dobro znamo, na njemu piše u čast i slavu poginuloj Hrvatskoj vojsci. Na direktno pitanje koja je to Hrvatska vojska, predsjednik Sabora okreće temu i kaže došao sam ovdje pokloniti se žrtvama itd. Zašto imamo problem sa definiranjem tko je gdje bio? Odnosno, kako to nazvati? Pa gledajte, predsjednik Sabora je rekao još jednu stvar, da poziva sve koji će doći u Austriju da poštuju austrijske zakone, a isto tako na pitanje vašeg novinara je rekao da poziva da se pridržavaju, da bismo se svi trebali pridržavati i zakona u Hrvatskoj. Tu postoji razlika. Dakle, u Austriji bismo morali poštovati, pogotovo zato što je sada došlo jasno upozorenje. I to upozorenje je razlog zbog čega on i mnogi drugi već godinama ne mogu zapravo reći o čemu je riječ. Dakle, vojska koja je spomenuta na tome mjestu je samo jedna vojska. Ta vojska je bila poražena ustaška vojska koju je do jedne točke predvodio Ante Pavelić, koji se onda u fratarskoj odori preobukao. U vrlo neobičnoj kombinaciji uspio doći do Vatikana i nekoliko godina živjeti u crkvenim zgradama pod nadzorom Vatikana dok nije prebačen štakorskom linijom do Argentine. To su apsolutno potvrđeni podaci i te podatke ne može nikakvo povjerenstvo, nikakvo vijeće za suočavanje, to je bila isto greška od predsjednika Sabora sa nedemokratskim režimima, a ne totalitarnim režimima, namjerno je napravljena ta distinkcija između dva režima o kojima je ovdje bila riječ, jer nisu svi jednako totalitarni ili jedan nije ovoga, tako da je, i to je njegova komisija napravila, tako da je riječ o onome što zapravo kad nešto želite, ne možete do kraja izgovoriti. Dakle, kada bi bilo pitanje žrtve i kada bi žrtva bila zaista u fokusu i onih koji se desetljećima okupljaju u Bajburgu i onih koji to danas sponzoriraju ili su pokrovitelji iz Hrvatske, onda je bilo u posljednjih nekoliko dana puno prilika gdje je on mogao pokazati što doista misli o žrtvi. Žrtva nije samo u Jasenovcu, na dan kada to gledaju i svjetske zajednice. Žrtava jama, ubijenih bez suda, stradalih, je bilo jako puno u tijeku 4 godine rata samo na našem prostoru, u jednom velikom sukobu koji je trajao 6 godina samo u Europi, a duže u Aziji. Da je stvarno žrtva, da je stvarno sposobnost da se nadvlada prošlost i da se pruži ruka, onda bi to oni koji su na vlasti činili na različitim mjestima u različito vrijeme i davali taj tip poruka. A ne da mi ovdje znamo, konačno imaju prilike to 22. lipnja učiniti u Brezovici, pa ćemo vidjeti da to neće učiniti u Brezovici. Kao što nisu učinili niti ove godine za Dan pobjede. Kao što se to čini odvojeno, sami da su osramoćeni u Jasenovcu, da moraju čak nazivati strane veleposlanike, da se bojkotiraju jednu, a pridruže drugoj komemoraciji, što je izašlo van iz stranih veleposlanstava, što je zapravo bila poruka načinu na koji se u zemlji odnosi prema prošlosti. To je krivo. Ta poruka je iz Austrije sada samo zvučna, pljuska, vidljiva, ali ona dolazi iz drugih zemalja toga civilizacijskog kruga. Hrvatska se na taj način izolirala nepotrebno. Zato su odgovorni oni koji mogu poslati gestu, koji mogu otići na mjesto stradanja u Glinu ili u Bjelovar ili na Sutjesku ili za Dan pobjede, koji mogu otići u Dotrščinu, koji mogu onda reći postoje žrtve, mi o žrtvama govorimo, režime mičemo od svega toga i gledamo u 2019. godinu gdje Hrvatska neće biti posljednja u Europskoj uniji. Da, kaže predsjednik Sabora, pozivam građane na kulturu sjećanja, to je točno na ovom tragu o čemu vi govorite, na sve žrtve totalitarnih režima. Da, ali... Da. Evo, možda možemo pitati što je učinila njegova administracija ili administracija u kojoj je on bio član u tome smislu. Gdje se na neki način, da li je rušenje spomenika podsjećanje na druge žrtve, da li je možda Dan pobjede ili da li su možda neki međunarodni događaji ako se već ne može okrenuti stradanju Hrvata u Drugome svjetskom ratu, da li je neka gesta učinjena. Pošto tih gesta nema, zbog toga mi imamo ovaj problem sa Blajburgom. Bila je tu još jedna zanimljiva poruka, ja sam se ovdje zapisala. Kaže Jandroković u jednom trenutku, ovdje se otvorio put
totalitarnom režimu koji je kasnije uslijedio. To je također znakovita poruka, zar ne? Mislim, gledajte, to je čitav jedan niz. Dakle, mi imamo isti tip poruka. On ne želi govoriti o vojsci, ne želi relativizirati, ali ovdje se otvorilo. Ovdje se otvorio, između ostalog, završetak Drugog svjetskog rata, na temelju kojega je stvorena bila Hrvatska, ako baš hoćete, i granice Hrvatske, i na temelju kojega smo mi došli iz poraženoga u pobjednički dio svijeta. To su također poruke, mislim. Ali pošto je sve to sa figom, pošto se ništa o tome ne može govoriti, jer zapravo ste svoj dnevno-politički diskurs utemeljili na tome. Danas kada više nema manjina koje su bile problematične u 90-ima, onda su to postali politički protivnici. To su onda liberalni spektar prema lijevo. Oni svi se interpretiraju 2019. kroz taj sukob kojega imamo. Ja vam ne moram reći koliko to opterećuje. To opterećuje znanost, opterećuje užasno društvo. Dakle, mi danas imamo šefa sabora koji je u Blajburgu i Blajburg je glavna priča. Priča je Stepinac za to. U isto vrijeme imamo Uljanik koji je neriješen, pitanje s Kinom koje je neriješeno, pitanje izbora koje su... Dakle, to su sve teme koje bi trebale javnost više interesirati, ali i naše nositelje vlasti bi trebale više interesirati. Možda bi trebalo interesirati, čak bih rekao, i crkvu. Jeli? Što sutra radimo u svijetu koji je u takvoj promjeni? Koje su njihova promišljanja o svijetu u kojem, ne znam, nedostaje svećenika i tako dalje? Da li su to neki drugi svećenici koji će doći? Kakva je to ideja crkve za 21. To bi trebale biti teme ako mislite dobro o budućnosti vlastite zemlje. Ako mislite o sebi dok sam na vlasti, onda radite stvari koje vam u tome pomažu. Evo, to je jedna od stvari. Govorimo o prošlosti. Da, ono što je također zanimljivo sad, zašto se time bavimo? Pa naravno, bavimo se jer kad kolega Elvir Mešanović je postavio logično pitanje. Dakle, ukoliko ste vi tu i kažete da ste se došli pokloniti žrtvama i sve to tako i ne želite relativizirati, zašto ne odete u subotu? Dakle, na dan kada je ta komemoracija. Kaže predsjednik Sabora, a vezano za sve ovo skupa i tu temu, kaže zato što je to tako moja odluka, bez daljnjeg obrazloženja. Ono što želim reći. Kakva je poruka što u subotu tamo ide Ante Sanader? Kakva je poruka to što predsjednica odlazi sama? Dobro, ona u zadnje vrijeme, ona ima običaj odlaziti sama. Mislim da je u Ahmića otišla sama kada je bila u Sarajevu nenajavljeno. I nije joj prvi put. I na kraju krajeva tu dolazi i potpredsjednik Sabora, drugi čovjek HDZ-a, kao privatna osoba. Što to znači kada si potpredsjednik Sabora otići negdje, na takvo mjesto kao privatna osoba? Dakle, gledajte, kao kad predsjednica države odlazi ispred Bijele kuće i kaže da je tamo u državnom posjetu. Mislim, dakle, to ne može biti. Nemoguće. Dakle, on je štićena osoba, on odlazi vjerojatno sa svojim vozačem, jer tako to mora biti. On, pretpostavljam, ne odlazi sa svojom župom. On ne može biti, on nije, kad je tamo, on nije samo privatna osoba. On ne ide, on je konačno najavio da tamo odlazi. Prema tome, on nije bio jedan od brojnih koji će doći, jer se želi na nekoga prisjetiti ili možda oplakati nešto drugo što ne može u kameru reći, kao što nismo ni sada čuli iz ovoga primjera. Da, to me malo podsjeća kako se sve te stvari vraćaju u našoj politici. Ne znam, jesi se sjećate kada je gospodin Krstičević pozdravio Tomislava Merčepa i rekao mu je pozdravio sam ga kao kolegu ili suborca ili ne želim citirati nešto pogrešno u tom stilu je nešto bilo. Dakle, u kojem trenutku se odvajaju te privatne osobe od mjesta? U trenutku kada siđu s funkcije. Da. U tom trenutku. Dok su na funkciji, on nije privatna osoba. Svaka njegova izjava je izjava koja se notira. Notira se medijski i ona se može analizirati. Dakle, pogotovo u ovakvoj situaciji kada netko tko je na vlasti ne može izraziti točno ono što zapravo je vidljivo. Što mi znamo zašto se to događa. Kao što znamo zašto predsjednica nije otišla neki drugi dan, nego na dan kapitulacije oslobođenja Zagreba i na dan kapitulacije Njemačke na zapadnom bojištu pred dan Europe i dan pobjede. To je poruka.
svjesno ili nesvjesno. Bilo bi bolje da je, ne znam zapravo što je gore, ako je nesvjesno, onda je isto problem veliki, ali to je svjesna poruka. Ako toga nisu svjesni u uredu, onda bi trebao netko podučiti osnovama komuniciranja u političkom životu. To je bila poruka. Ta poruka se kod onih koji analiziraju Hrvatsku i onih koji su očito dovoljno snažni da su uspjeli proizvesti da ove godine nema nikoga iz najvišeg hrvatskog državnog vrha u Bleiburgu, ti to čitaju ovako kao što vam ja sada kažem. Ovo je za domaću upotrebu. I najgore što nam se s Bleiburgom može dogoditi, da na Bleiburgu ostane nekakva skromna, kako ju je Tomić nazvao, veganska manifestacija koja neće zadovoljiti ono zbog čega se zapravo tamo okupljalo, da se to preseli u Hrvatsku, gdje nitko neće onda moći reći morate poštovati zakone, jer ni predsjednik Sabora sada nije rekao moraju se i u Hrvatskoj poštovati zakoni, nego bi trebali poštovati zakone u Hrvatskoj. Prema tome, to će biti najgora situacija koja će, kao i do sada, kao i s ovim, služiti ne komemoraciji žrtve. Da su se žrtve komemorirale, mi ne bismo imali ovu situaciju, niti ovakvo čitanje iz Austrije. Komemorirat će se nešto drugo. Odnos Andreja Plenkovića prema Bleiburgu? Nejasan, nevidljiv, rekao bih nezadovoljavajući za bilo koga. I one koji su tražili jasniji stav o tome što se dogodilo 45. godine. Dakle, mi ne govorimo o žrtvi, još podvlačim jedan put. Mi govorimo o civilizacijskoj prekretnici. O civilizacijskoj prekretnici oni koji vode državu strateški moraju govoriti. Gdje se pozicioniramo? Dakle, on vjerojatno ne zadovoljava niti one koji žele reći slušajte, imali smo takvu užasnu situaciju, tu smo izabrali stranu koja nas je stavila uz najrazvijenije zemlje svijeta, niti pogotovo ove druge koji će reći njega nema na Bleiburgu, nema ga, a sada evo ne dolaze niti oni koji su njegovi pobočnici od njega izabrani i vjerojatno na taj način se nastavlja politika ova komisijska. Ne mogu riješiti problem, formirat ću povjerenstvo. Povjerenstvo će doći do zaključka koje očito nikoga neće zadovoljiti, koje evo vrijedi unutar granica Hrvatske. U Austriji već taj zaključak ne vrijedi. Da, u svakom slučaju on definitivno ne ide. Oko toga je bio jasan. Dolazi Angela Merkel u subotu. Evo jedno pitanje van Bleiburga. Je li to doista vjetar u leđa samom HDZ-u? Ja bih rekao da bi bilo sjajno kada bi HDZ pokušao biti što sličniji Angeli Merkel. Međutim, Angela Merkel je podržala različite struje unutar HDZ-a, tako da o tome možemo razgovarati. Međutim, ja bih rekao da bi to, kad bi gledao pozitivno, legao više bi bilo na plus stranu. Da li je vjetar u leđa? To kako kod koga? Kod onih koji će gledati na veliku, snažnu zemlju možda bi bilo. Međutim, kod većine sa ovakvom pripremom kakvu smo mi imali u HDZ-ovom spektru biračkom, Angela Merkel će biti ona koja je obogatila Njemačku dolaskom između ostalog milijun izbjeglica prije nekoliko godina sa Bliskoga istoka. Međutim, kod nas se to naravno gleda samo kao udar na kršćansku tvrđavu Europu, što je krivo, što s Njemci pokazuju već sa svojim podacima sada, ali Bože moj. Još jedno pitanje za kraj. Prije javljanja Elvira Mešanovića bila je tu tiskovna konferencija Hrvatske biskupske konferencije. Naravno, pitanje Stepinca opet ga je aktualizirao nedavno između ostalog novinar Večernjeg lista Silvije Tomašević kada dobio od pape odgovor da naprosto da treba utvrditi što se tu događalo i što bi sad napravilo to proglašenje svetim, da se savjetovao sa Irinejem, ako sam ga dobro shvatila. Kažu iz Hrvatske biskupske konferencije da je to, citiram, dobro, zato što da se odugovlači sa proglašenjem svetim istog, da ga svi imaju priliku bolje upoznati. Gledajte, ja sam prilično šokiran zbog toga što mi se čini da ako nekoga proglašavate svetim i ako taj postupak istraživanja je bio završen prije nego ste predložili tu točku, jeli, ili došli do te točke, a to je kod nas završeno prije 10 i više godina, onda mi se to čini pomalo neobičnim. Dakle, ako ga možemo upoznati bolje, da li ga možemo upoznati gore možda? Da li mi znamo da sve što ćemo naći će biti pozitivno? Ako to znamo, onda ja jedino mogu reći da su tu poslije srijedi nadnaravne stvari. Jer tako to u znanosti ni u interpretaciji prošlosti nikada
nikada ne ide. Prema tome, ovo mi se čini sada nastojanje da se oni sami suoče sa činjenicom da su potpuno izolirani, da je ta operacija propala, da je to doživjelo takvo hlađenje s kojeg ne možete izaći, a nemoćni ste u isto vrijeme, osim ako ne biste, pretpostavljam, odvajali katoličku crkvu u Hrvatskoj u autokefalnu crkvu, kako ona često izgleda. Gospodine Jakovina, hvala na gostovanju i na analizi.